Bog, draga djeco! Danas ću vas naučiti kako napraviti sirup, odnosno med od maslačka. Evo, ovdje sam već ubrala neke od maslačaka, pa ću ih ubrati još. Treba nam otprilike 450 cvijeća. Tak nešto, možda malo više. Vidjet ćemo na kraju koliko ih imamo. Ups! Slučajno sam. Znači beremo ih ovako, bez njihove stabljike. Samo male glavice. Maslačak je isto jedna jako ljekovita biljka od koje se može raditi čaj i razne tinkture. Jako je zdrav i ljekovit. Evo, ovdje smo nabrali punu kanticu maslačaka i sad ćemo ih prebrojati. A kao što vidite, nisam više sama, imam društvo jednog malog mačka. Tako, evo, ukrasit ćemo ga sa jednom tratinčicom. Tako, evo, da budeš proljetni kralj. Pa krenimo mi brati naše maslačke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evo, draga moja djeca, ovdje smo izbrali 430 maslačaka, pa ću njih premjestiti u vodu. Ovdje imam 3 litre vode. Oni su se sad već malo zatvorili, zato što nemaju vode i nisu više na stabljici. Ovdje sam pripremila i limun, kojeg ću isto dodati u tu vodu. I sve zajedno ću promiješati. Evo, možete pogledati. Tu je sve zajedno. I sada takvu smjesu treba ostaviti na hladnom i tamnom mjestu preko noći. I sutra ćemo to onda skuhati zajedno sa šećerom. Evo nas, draga djeco, sutradan. Ovi maslačci su cijelu noć bili ovdje u vodi zajedno sa limunom. Ovdje sam priredila lonac i gazu kroz koju ću procijediti maslačke i limun. Tako da kuhamo tekućinu. Baš lijepo miriši na limun i maslačke. Sada ćemo skinuti gazu da ih malo procijedimo s rukama. Ove maslačke i limun koji su u gazi zavezat ćemo ovdje za kuhaču i još ćemo staviti neko vrijeme da se kuhaju zajedno u loncu. I operacija kuhanja počinje. Ovdje su nam maslačci unutra, zajedno sa limunom, baš se sad i ne vidi.
Uglavnom, to ćemo sad kuhati nekih 15-20 minuta zajedno, a onda ćemo izvaditi i procijediti gazu. Za to vrijeme možete pripremiti staklenke, dobro ih očistiti i osušiti da budu spremne za stavljanje meda u njih. Evo nas, med se skuhao i čekali smo malo da se ohladi i sad ćemo ga preliti u naše dobro očišćene staklenke i degustirati. Tako, dosta je tekuć. I ovo će trajati. Vrijeme je za degustaciju. Jako fin med. I to bi bilo to. Puza!